dobrodošli. Moje poštovanje. Poštovanje kao rano što je. Evo što sam da se već nismo vidjeli. Evo da vam izrazim dobrodošli, koja se zove Bunjevački Hrvacijama, koje ste već imali i u Baji. Prijašnjih godina bili smo ovdje u više mjestu, koje... a sad su sva izlagane za... Tu su obuhvaćeni Bunjevci, svi ogranci Bunjevaca, dakle primorsko-lički, dalmatinski i podunavski. Znači jedan malo širi uvid u njih, zato se naziv zbornika je Bunjevci u vremenskom prostornom kontekstu. A drugi je posvećen podunavskim Bunjevcima, Hrvatima koji su tu na ovom prostoru žive. Znači više radi se o etnološkim radovima, a ovaj prethodna knjiga interdisciplinarna, imamo povijesne, lingvističke, i recimo imamo čak književnike pojedine, likovni, osvrt na likovnu dijela, radove Bunjevaca. Znači jedan širi i tematski i disciplinarno širi pogled na bunjevačko pitanje, odnosno na Bunjevce u svim prostorima gdje oni kao takva grupa postoje.